Vukovi krivi za požar Varaždina. Bilo je vjetrovito jutro na uskrsni ponedjeljak. Gospođa Uršula, supruga uvaženog varaždinskog purgera Grge Horvatića, krenula je opremati stoku na pašu. Dok je ona pripremala svoje stado, javio joj se susjeda i upozori da na ispaši pripazi na vukove, koji su došli iz Međimurja te sada lutaju Dravskom šumom. Susjeda joj savjetuje da bi bilo najbolje malo zakariti stoku dimom, najbolje tamjanom, da odvrati vukove od stada. Uršula posluša susjedu i počne kariti stoku. Kako je puhao silni vjetar, odnio je iskru na krov Uršuline kuće, koji je planuo. Vjetar je zapaljenu slamu s krova raznosio po cijelom Varaždinu, te se vatra brzo pojavila na više mjesta. Vatra je spalila kuće, ulice, zahvatila je drvena krovišta varaždinskih crkvi. Kad se vjetar stišao i požar ugasio, grada Varaždina više gotovo nije bilo. Mnogi su građani preko noći postali prosjaci i bili prisiljeni prosjačiti po okolnim selima. Ubrzo se saznalo za nesretnu Uršulu koja je kađenjem svoje stoke izazvala ovu katastrofu, a ona se branila da su krivi međimurski vukovi. Grofica Sofija Zrinski odmah je poslala žita i novca kako bi barem malo ublažila ljutnju Varaždinaca zbog požara što ga izazvaše međimurski vukovi. Škaf i prasica skrivili požar Varaždina. U Varaždinu je 25. travnja 1776. godine buknuo veliki požar koji je gotovo uništio grad. Izgoreni Varaždin, koji je tada bio glavni grad Hrvatske, više nije imao uvjete za smještaj bana, kraljevskog vijeća i ostalih institucija. Zbog toga Zagreb postaje glavnim gradom. Povijesni dokumenti i legenda kažu da je taj strahoviti požar izazvao obični škaf i prasica. Bilo je Markov, dan posvećenja žita, i otkucali poner, te se većina uputila na popodnevni odmor. Jakub Veržek, 14-godišnji dječak, kmet iz Sračinca, zajedno je sa svojim prijateljima gasio vapnu na varaždinskom poljskom imanju. Išao je po zadnju turu vode prije odmora i usput pripalio cigaretu. Uzeo je škaf, napunio ga vodom te krenuo natrag prema svojim prijateljima. Tada je iza sebe začuo šum i rokcanje. Pojavila se krmača. Jakub je u strahu potrčao, spotaknuo se i pao u gomilu slame. Cigareta mu je ispala iz usta. Ustao je i potrčao dalje. Kad je stigao do prijatelja, primijeti da se iz slame podiže dim i plamen. Varaždin je pružao tužnu sliku. Istraga je nakon požara ubrzo je otkrila krivca, Jakub iz Sračinca. Dobio u svom selu 12 udaraca batinom, a isto toliko i na glavnom trgu požarom uništenog Varaždina. Staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Malo je. Kad dođete, na primjer, u Pariz, slične su vam zgrade, možda su malo veće, ali slične su vam zgrade napravljene. Sad, to je jedan dio povijesti Varaždina kad je bio jako
Poslije požara je se on počeo oporavljati, su se nove zgrade graditi, počeli su, oni koji su bili u nekim velikim gradima, došli su ovdje u mali grad i su vidjeli da je to jako lijepo za živjeti. Sve je blizu, lijepo je, čisto, mirno, prirodno. I to je bio jedan period koji se zove, što mislite, kako znate iz povijesti ono neke, možda ste čuli, barok, renesansa. Ljudevit Gaj. Zamislite vrijeme kada su knjige i novine na hrvatskom jeziku bile rijetke, a Hrvati su se borili da njihov jezik dobije važnost i poštovanje u vlastitoj zemlji. U takvom vremenu živio je Ljudevit Gaj. Rođen je 1809. godine u Krapini, u skromnoj obitelji s mnogo djece. Već kao dijete pokazivao je veliku znatiželju i ljubav prema učenju. U njegovom domu govorilo se kajkavski, njemački i latinski jezik. Školovao se kod kuće i kod privatnih učitelja, a kasnije je pohađao gimnaziju u Varaždinu. Nakon toga studirao je u Austriji i u Mađarskoj. Volio je jako čitati i pisati pjesme. Još kao učenik pisao je pjesme na njemačkom jeziku o Zagorju i ljubavi prema domovini. Kasnije je počeo pisati na hrvatskom jeziku i stvarao budnice. Pjesme koje su ljude poticale da vole svoj narod i svoju domovinu. Napisao je poznatu budnicu Još Hrvatska ni propala. Veliki doprinos dao je i hrvatskom jeziku. Uveo je slova č, ć, ž i š koja i danas koristimo, te je pomogao urediti hrvatski pravopis. Kako bi ljudi mogli čitati vijesti na hrvatskom jeziku, pokrenuo je i prve hrvatske novine. Novine Horvatske. Još Hrvatska ni propala dok mi živimo, visoko se bude stala kad ju zbudimo, ak je dugo tvrdo spala jača moće bit, ak je sada usnu mala će se prospravit. Ivan Kukuljević Sakcinski. Jeste li znali da su postojala vremena kada se u Hrvatskom saboru nije govorilo na hrvatskom, već na latinskom jeziku i trajala su sve do 19. stoljeća. I tada se pojavio čovjek koji je to promijenio i održao prvi govor na hrvatskom jeziku u našem saboru i time pokazao da hrvatski jezik zaslužuje poštovanje. Upravo to učinio je Ivan Kukuljević Sakcinski. 1843. godine pokazao nam je koliko je važno čuvati i koristiti hrvatski jezik. Rođen je 1816. godine u našem Varaždinu. Bio je povjesničar, književnik i političar. Školovao se u Varaždinu, Zagrebu i Austriji. Iako je u mladosti pisao na njemačkom jeziku, poput mnogih u to vrijeme, kasnije je zavolio hrvatski jezik i uključio se u hrvatski narodni preport. Borio se za prava hrvatskog naroda i želio je da hrvatski jezik postane važan u školama, knjigama i politici. Također je proučavao hrvatsku povijest i pomagao čuvati stare knjige i važne povijesne dokumenta. Napisao je mnoga djela, a neka od poznatih su Juran i Sofija, Slavjanke i povijesne pjesme. Zbog svojega rada postao je važna osoba hrvatske povijesti i uzor mnogim hrvatskim povjesničarima. Ivan Padovec. Sigurno ste već čuli zvuk gitare koji može biti nježan, brz i vrlo zanimljiv. Jedan od poznatih hrvatskih gitarista bio je Ivan Padovec. Rođen je 1800. godine u Varaždinu. Još kao dječak sam je naučio svirati violinu i gitaru, a učio je i klavir. Bio je vrlo talentiran i brzo je napredovao, pa je počeo podučavati druge glazbe. Iako je upisao učiteljsku školu u Zagrebu,
odlučio je svoj život posvetiti gitari i skladanju. Nastupao je u mnogim europskim zemljama i postao poznat kao vrhunski gitarist. Kasnije mu je oslabio vid, ali nije prestao voljeti glazbu. Osmislio je posebnu gitaru s 10 žica koja je imala bogatiji zvuk. Svojim skladbama i talentom Ivan Padovec ostavio je važan trag u hrvatskoj glazbenoj baštini. Miljenko Stančić, zamislite da hodate starim ulicama jednog grada i da vam se čini kao da ste zakoračili u prošlost, da se svijetka prigušuju, a kuće pričaju svoje priče. Upravo takav svijet na svojim je slikama volio stvarati Miljenko Stančić. Rođen je 1926. godine u Varaždinu. Odrastao je u našem gradu koji je jako volio, pa ga je često i slikao. Kao dijete promatrao je stare ulice, kuće i trgove, a sve to kasnije je pretvarao u svoje slike. Studirao je slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Bio je poznat kao vrlo poseban slikar jer su njegove slike često izgledale pomalo tajanstveno i kao da pričaju neku priču. Miljenko Stančić smatra se jednim od najvažnijih hrvatskih slikara 20. stoljeća. Njegove slike često prikazuju stare gradske jezgre, tihe ulice i tugaljive prizore iz prošlosti. Osim slikanja, bavio se i ilustracijom te scenografijom. Svoja je djela izlagao u mnogim gradovima u Hrvatskoj i inozemstvu. Zato možemo reći da je Miljenko Stančić svojim dijelima sačuvao dio prošlosti kako ga nikada ne bismo zaboravili. Marijan Zuber. Glazba može povezati ljude i donositi radost, a upravo je to svojim radom pokazao i Marijan Zuber. Rođen je 1913. godine u Lepoglavi. Školovao se u Čakovcu i Zagrebu, a najveći dio života radio je u Varaždinu kao nastavnik i ravnatelj glazbene škole. Posebno je volio raditi sa djecom i mladima. Osnovao je dječji zbor koji je postao poznat u Hrvatskoj, ali i u drugim državama Europe i Americi. Marijan Zuber pomogao je mladim glazbenicima da razviju svoj talent i zavole glazbu. Bio je i jedan od osnivača poznatih varaždinskih baroknih večeri. Zbog svega što je učinio za glazbu i obrazovanje, ostao je važna osoba hrvatske kulture. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine sin.